Ako ste u kriptovalutama i ako ste vidjeli današnju vijest kad je izašla sama najava, mislim da nema onoga kome se nije malo stisla guza. Omaj oh gad, što je sad, što se događa, što se sprema sada, taman je sve krenulo, kakva sad ekskluzivna breaking news konferencija u Americi, FBI, istražitelji, tajne službe, napad na kripto, ono, par sati, što, je, št, što se dogodilo, što to možemo očekivati zabrana kripta, zabrana majdanja, pala je najveća svjetska mjenjašnica, pali su neki, možda su uhitili cizija, ko to zna, bum, isti tren kad je ova vijest izašla, Odmah isti tren kripto je taman je Bitcoin bio ovdje na 21 i 21510 dolara boom na 20.000 je pao dolje e, 20600 strašan pad svi su očekivali što se može dogoditi, što će se događati. I onda reakcije su ono nevjerojatne. Meni je doslovno ispalo smiješno nakon tolike pompe u biti e, reagirali su odmah, počeli se ljudi doslovno. Što se dogodilo u biti. Znači, e, ugasili su mjenjašnicu bit zlato. Iskreno, evo ja sam nekoliko godina u kriptu. Prvi put sam danas čuo za ovu mjenjašnicu. What the fuck o čemu se radi? Znači, tamo negdje u Hong Kongu. E, mjenjašnica FBI, financijske, znači institucije, tajne službe ko sve ne. Pratili su, znači pratili su ovu njihove aktivnosti, pratili su sve što oni rade i danas su nas u ovoj e, izvanrednoj izvanrednoj preskonferenciji samo htjeli obavijestiti da gase tu mjenjašnicu, da su ljudi koji stoji iza nje uhićeni zbog pranja novca, zbog kriminala i tako dalje. I to je vijest. To je sve što imate protiv kripta. Svaka vam čast, ok, uhitili ste tamo neke kriminalce, uhitit ćete vi njih još puno, puno svih ovih godina kriminalaca u kripto svijetu, jednostavno kao i u svakom svijetu, ne može se izbjeći, kriminala će uvijek biti, muljatora će uvijek biti i tako dalje. Baš me zanima hoće li i Sam Bankmana procesuirati ono na najjače, nagaziti na najjače i tako dalje. Međutim, sada ćete čitati, gledati, slušati u vijestima danonoćno sljedećih par dana, joj pogotovo ovi naši novinari koji vole nagaziti kripto jer znaju da će se čitati, ovaj, pa će sad početi pisati o, o ovome spektakularnom uhićenju, o tome kako kriptovalute služe za pranje novca, za kriminal i kako su upravo spriječili jednu takvu mjenjačnicu da se bavi a, kriminalom i tako dalje. Međutim, kad stanemo na loptu, kad sagledamo sav kriminal u svijetu koji se događa, statistički podatak, ne nečije nagađanje, nego statistički podatak, sve u svijetu, sav kriminal, sve vrste kriminala. Od pranja novca, trgovine ljudima, prostitucije, trgovine oružjem. Ne, ne, sve kad se stavi na jedno mjesto, 99% svega kriminala u svijetu financira se s nečim što je opipljivo, nešto što je papirnato, nešto što se zove dolar, euro i tako dalje. Novac s novcem opipljivim se plaća sve to, a samo 1%. 1% sveg svjetskog kriminala se financira kroz kriptovalute, neko tamo pošalje nekome 100.000 bitcoina za 10, 20, 50 ili nemam pojma koliko kilograma čega za neke tamo naoružanje, za neki tamo kriminal, za šverce za trgovinu ljudima nemam pojma s čim. 1% se financira kriptovalutama, s druge strane 99% s dolarima i s novcem. A ovi dana, normalno, nagledat ćemo se sad ovih e, izvanrednih presica, nagledat ćemo se ovih izvanrednih vijesti, doslovno, biti će iskakanje iz paštete. Međutim, evo, Bitcoin pokazuje odmah znakove oporavka. Naravno da su trejderi, e, ulagači, investitori malo zastali, ono, opala, povukli su sve trendove, povukli su sve ordere, jer ako je neka veća vijest može biti i velika doza volatilnosti, svašta se može događati. Međutim, evo, ja sam isto odmah kad sam vidio da ide neki velika vijest i tako dalje, odmah sam se spremio nešto da vidim od, kud mogu povući, da imam spreman USDT, ako padne jako dolje, odmah da ga kupim, međutim nisam imao sreće, nije pao sada na 15, 16, 17 tisuća, nije se dogodila nikakva tragedija, nekakav breaking news, tako da eto, stoji tu gdje je, evo ga na 21 sve super sve pet mislim da treba nam za kripto zajednicu još više ovakvih uhićenja i neka se događaju neka se čisti to loše tkivo to sve loše što je u kriptu neka odlazi iz kripta bit će nam svima drago i bit će nam svima lijepo da se što manje kriminala i takvih stvari povezuje sa kriptom tako da ovo svakako što se danas dogodilo u americi apsolutno podržavam a vas pitam da li ste lajkali ovaj video da li ste zapratili ovaj kanal? Da li ste subscriber? Da li ste odabrali već sljedeći video koji ćete pogledati?